Nakon novogodišnje zdravice, već tradicionalno 15. godinu u nizu, sezonu kupanja otvorili su opatijski kukali. Riječ je o skupini zaljubljenika u cjelogodišnje kupanje u moru. Poseban doživljaj i gušt. Šta da vam kažem? Niko od nas nikada nije bio prehlađen svih ovih godina koji se kupaju. Ako ste malo prehlađeni ili imate osjećaj da će doći gripa i to, u more, nutra i prva liga. Božanstven osjećaj za dušu i tijelo. Evo, to je ono iskustvo moje u zadnjih 15 godina. Sezonu kupanja svečano je rezanjem vrpce otvorila kuma opatijskih kukala i predsjednica Gradskog društva Crvenog križa Đana Pahor. Evo, u zdravom tijelu, zdrav duh, kretanje, zdravlje, znamo da od vajkada da more, kupanje u hladnom moru predstavlja jednu posebnu komponentu u prevenciji i očuvanju zdravlja. Neki to uče od malih nogu. Super, ovo je četvrta godina, pa nije tako teško kako se osjeća. Hladno? Ne tako, ali da. Prvi skok je, ali onda kada se mičeš malo je super. Osim hrabrih domaćina, bilo je i hrabrih stranaca. Preteplo je teplije nego Soča. Prošle godine bilo je ovako, ali ove godine, juhu! Super je, stvarno je super. Nakon što su se zagrijali čašom pjenušca, kupači su se preselili na obližnju Slatinu gdje su zaigrali i picigin. Sve to praćeno tisućama posjetitelja duž Lungomarea.